Da li nekada zastanete i razmislite kako funkcioniše naš svet? Koji sve procesi moraju da se odigraju iz sekunde u sekundu da bi mogli da nastavimo sa našim životima, potpuno nesvesni šta se sve događa na našoj planeti Zemlji? Prosto je neverovatno koliko je stvari moralo da se poklopi kroz milione i milione godina da bi mi sada bili ovde, u ovom trenutku, u ovom obliku. Šta bi se desilo? Kakav bi naš svet bio da se neki događaj odigrao drugačije? Da li bi mi uopšte i postojali? Kako bi život izgledao da je planeta Zemlja nekoliko puta veća nego što je sada? Godinama već, nasina svemirska letelica Kepler jezdi kroz svemir i istražuje udaljene ćoškove naše galaksije. Kepler je pratio preko 150.000 zvezda, tražeći planete otprilike veličine Zemlje koje se nalaze u drugim solarnim sistemima. I pogodite šta, bio je uspešan. Kepler je našao bezbroj primjera planeta sličnih Zemlji. Poznati je kao super zemlje. Ove udaljene planete vas mogu podsjetiti na naš dom. Locirane su relativno blizu njihovim zvezdama. Posjeduju tanku atmosferu, ali su mnogo veće nego naša planeta. S obzirom da postoji tako velik broj takvih planeta u našoj galaksiji, postavlja se pitanje šta bi se desilo na našoj planeti da je 10 puta veća nego sada? Sudeći po Mikiju Rosenthalu, koji proučava formacije planeta na Univerzitetu u Kaliforniji, moguće je da su jednovremeno sve planete u našem solarnom sistemu išle ka tom scenariju, da budu mnogo veće nego što su sada. Ali zašto se to nije dogodilo? Jedna teorija je da je krivac za to najveća planeta našeg sistema, Jupiter. Jupiter je postao tako velik da je počeo da blokira kozmičke strukture potrebne da planetu načine većom. Tako je Jupiter efektivno izgladnjivao planete u našem solarnom sistemu, pa tako i našu Zemlju. Međutim, šta bi se desilo da to nije bio slučaj? Kakva bi bila naša planeta Zemlja da je mnogo veća nego sada? Naravno, ne možemo ništa reći sa sigurnošću, ali naučnici su došli do pojedinih zaključaka, posmatrajući naše udaljene rođake, super zemlje. Za početak, bili bismo niži, ne samo mi, već i Mount Everest i sva drveća na planeti, jer ako sve ostane isto, a planeta se uveća, nešto mora da trpi, a to nešto je gravitacija. Ona bi se uvećala 10 puta, a ako bi Zemlja bila veća, i gravitacija bi bila jača, jer se ona povećava kako se gustina i radijus planete povećavaju. Pa kako bi nam trebalo mnogo više energije i snage da se odupremo takvoj gravitaciji, strukture tela kakve imamo danas bi morale da budu dosta drugačije da to izdrže. Druga stvar koja bi se mogla desiti je i dosta nepovoljnija po nas. Kako bi veća Zemlja imala i mnogo jaču silu privlačenja, kolizije sa drugim svemirskim telima bi bile mnogo češće. Sa mnogo jačom silom privlačenja, super Zemlja bi efektivnije privlačila i mnogo veće asteroide, pa bi sudari sa potencijalom da načine veliku štetu bili mnogo realniji nego sada. I Zemljina unutrašnjost bi mogla da se promeni. Ako bi se Zemlja uvećala, isto toliko bi se uvećalo i njeno magnetno jezgro. I u kombinaciji sa većom masom i većom silom gravitacije, pritisak ispod Zemljine površine bi se uvećao, što bi dovelo do toga da magnetno jezgro Zemlje očvrsne, što bi bilo veoma loše za nas. Trenutno struje u Zemljinom delimično tečnom jezgru generišu Zemljino magnetno polje, što nama veoma olakšava život na površini. Magnetno polje nas štiti od užasa svemira. Bez njega bi se čestice koje putuju kroz svemir, također poznate kao solarne oluje, mogle obrušiti na zemlju. To bi moglo dovesti do raznih problema za ljude, uključujući i pucanje naše DNK, kao i povećan rizik oboljenja od raka. Također, veća unutrašnjost zemlje bi mogla dovesti i do povećane vulkanske aktivnosti. Kako se radiju zemlje povećava, unutar nje bi se povećao nivo energije i smanjili izvori gdje bi ona mogla da pobegne, što bi moglo dovesti do povećane tektonske aktivnosti. Svemirska letelica Kepler je do sada bila najefikasnija u posmatranju planeta koje su bile veoma blizu njihovog sunca, mnogo bliže nego što je Zemlja udaljena od naše zvezde, a to menja pojedine stvari. Da smo mi mnogo bliži suncu nego sada, život na Zemlji ne bi bio moguć. Ipak, ne možemo biti potpuno sigurni da li bi Zemlja bila nastanjiva za nas da je veća. Uvek postoji više pitanja nego odgovora. Naša realnost je da ne znamo mnogo ni o planeti na kojoj živimo, njenoj unutrašnjosti, zakonima i pravilima koje važe, a kamoli o planetama koje su udaljene nekoliko solarnih sistema od nas. Ipak, ono za što možemo biti sigurni jeste da uopšte ne bi bilo dobro da smo bliže suncu. Možemo biti srećni što to nije slučaj. Možda je potrebno da izdvojimo par trenutaka svakog dana da zastanemo i razmislimo da li smo zahvalni za ovaj život koji imamo. Mnoge stvari su mogle biti drugačije, da su se neke sitnice odigrale drugačije. Ipak, sitnice su ono što i čini najveću razliku. Ponekad su najmanje stvari najbitnije. A složit ćete se da planeta Zemlja baš i nije beznačajna, iako joj nekada pridajemo tako malo pažnje i važnosti.